Psalam 56. Smiluj se name, Bože, jer čovjek hoće da me proguta, neprijatelj me svaki dan pritješnjuje. Neprijatelji moji svaki dan traže da me progutaju, jer mnogi napadaju name oholo. Kad me je strah, ja se u tebe uzdam. Bogom se hvalim za riječ njegovu, u Boga se uzdam, ne bojim se. Šta će mi učiniti tijelo? Svaki dan izvrću riječi moje, što god misle, sve meni o zlu. Kupljaju se, prikrivaju se, paze za petama mojim, jer traže dušu moju. Kod ovake zloče izbavi od njih, u gnjevu obori narode, Bože. U tebe je izbrojeno moje potucanje, suze se moje čuvaju u sudu kod tebe, one su u knjizi tvojoj. Neprijatelji moji ustupaju natrag kad tebe prizivljem. Potom znam da je Bog sa mnom. Bogom se hvalim za riječ njegovu. Gospodom se hvalim za riječ njegovu. U Boga se uzdam, ne bojim se. Šta će mi učiniti čovjek? Tebi sam se, Bože, zavjetovao, tebe ću hvaliti. Jer si izbavio dušu moju od smrti, noge moje od spoticanja, da bih hodio pred licem Božjim u svjetlosti živih.